Lektira kako je Potjeh tražio istinu. Prepričavam priču kako je Potjeh tražio istinu, moj kratak sadržaj stane u nekih 10 minuta. A na kraju svega je zaključak s idejom. Pozdrav svima, ja sam Filip, kralj lektira. Dobrodošli na Lektire.hr. Obrađujem sadržaj lektire kako je Potjeh tražio istinu, koju je napisala Ivana Brlić-Mažuranić. Bajka u prozi koja spada pod zbirku Priče iz davnine. Radnja je smještena u vrlo davno doba usred krčevine i šume. Tema bajke je Potjeh koji traži istinu. Radnja započinje sa starcem koji je u šumu poslao 3 unuka da pronađu med. Unuci su Ljutiša, Marun i Potjeh. Bajka je zanimljiva pa svakako preporučujem pročitati. Za sve koji ne stignu, krećemo s kratkim sadržajem. I dajte budite toliko dobri pa opalite jedan like ili subscribe. Ili jedno i drugo. Kratak sadržaj. Jednom davno živio je starac Vijest koji je imao 3 unuka. Ljutišu, Maruna i Potjeha. Živjeli su u Bukovoj gori na jednoj krčevini. Stari Vijest je ostao sam s unucima i othranio ih, a sada su oni već veliki, narasli djedu do ramena pa čak i viši. Jedno jutro prije nego što je sunce izašlo, stari Vijest je prvi ustao i probudio unuke. Rekao im je da se upute u šumu na isto mjesto gdje su prije godinu dana vadili med i da provjere jesu se pčele probudile iz zimskog sna. Unuci su poslušni pa se obuku i odmah krenu prema šumi. Imaju puno za pješačiti do tog mjesta, ali dobro poznaju šumu pa idu veselo. Ali čim ulaze među krošnje obavija ih tama jer sunce još nije izašlo. Ne čuju se ptice ni ostale zvijeri, šuma još spava. Zbog te tišine osjećaju se neugodno. Znaju da zorom prije izlaska sunca kroz šumu hoda zlobni bjesomar. Bjesomar je bio vladar šumskih bjesova. Da razbiju tišinu, počinju razgovarati. Jedan drugog ispituje o tome čega sve ima po svijetu, ali kako nikada nisu išli dalje od šume, ne znaju odgovor na to pitanje. Zatim odluče pjevati i dozivaju Svarožića da što prije izvede sunce. Ubrzo dolaze mjesta s kojeg su mogli dobro vidjeti brdo s kojeg dolazi blistava svjetlost. U čudu gledaju kad svjetlost odjednom nestane i stvori se na vrhu jednog kamena, zatim na vrhu lipe, a zatim pred njima. Pred njima se pojavi Svarožić u blistavom odjelu, a oko njega svijetli zlatna kabanica. Svarožić zamahne zlatnom kabanicom i s njom zahvati 3 momka koje vodi na putovanje svijetom. Vidjeli su blaga, polja i bogatstva svijeta, zatim vojske, koplja, vojskovođe i pljenove. Zatim se počnu sve jače vijoriti i kružiti pa ugledaju mjesec, vlašiće, zvijezde i zvijezdice, vjetar i oblake. Od svega što su vidjeli, smuti im se pred očima. Odjednom se zlatan skut otpusti i oni se ponovo nađu na tratini. Tada im se obrati Svarožić da su vidjeli svijeta, ali da ostanu na krčevini i ne ostavljaju djeda dok on njih ne ostavi. Da ne idu u svijet ni za dobrim ni za lošim poslom dok ne vrate ljubav djedu. Nakon toga zamahne kabanicom i nestane, a u šumi svane dan. Sve je ovo slušao i gledao zli bjesomar koji se skriva u bukvinoj krošnji. Bjesomar već dugo mrzi starog Vijesta zato što je na krčevini zapalio sveti oganj, od čijeg svetog dima mu se jako kaštalo. Bjesomar nije htio da unuci poslušaju Svarožića. Htio je da oni odu, tako da starac ostane sam pa da mu ovaj može nauditi. Unuci se konačno priberu i krenu kući, a bjesomar pojuri do šumskog dola gdje se nalazi velika rakita, šikara, a u rakiti bjesovi. Bjesovi su bili sitni, mrljavi, razroki, zviždali su i pištali. Bjesomar izabere 3 bijesa i naredi im da se upute prema braći i razmisle kako će preko njih nauditi Vijestu. Unuci su od straha zaboravili sve što su vidjeli i sve što im je rekao Svarožić. Kad dođu kući, najstarijeg od njih, Maruna, djed pita što je sve vidio i što mu je Svarožić sve ispričao, ali Marun zablokira i ničeg se ne može sjetiti. Ispod kamena proviri mali bijes, potegne Maruna za košulju i šapne mu da kaže da je vidio silna bogatstva i da će biti najbogatiji među braćom. On tako prenese djedu, a bijes mu skoči u torbu i tamo se sakrije u jedan kut. Djedu pita Ljutišu što je on vidio i što mu je rekao Svarožić. Međutim, ni on se ne može ničeg sjetiti. Tada ispod kamena izađe drugi bijes, povuče Ljutišu za košulju i šapne mu da kaže da je vidio mnogo naoružanih ljudi, mnogo lukova i strelica i mnogo okovanih robova. Da će biti najsilniji među svojom braćom. On tako prenese djedu, a bijes mu skoči za vrat, uđe u košulju i sakrije se u njedra. Nakon toga djedu pita i najmlađeg unuka Potjeha što je on vidio. Tada se pojavi i treći bijes koji je bio najmlađi, ali najružniji. Kaže Potjehu da djedu kaže da je vidio sve nebo i sve zvijezde i sve oblake. Da će biti najveći mudrac i razumjeti što govore vjetrovi i zvijezde. Ali Potjeh je više od svega volio istinu, pa nije htio ponoviti ono što mu je bijes rekao, već govori djedu da ne zna ni sam što je vidio i što je čuo. Bijes se tada jako naljuti, ugrize Potjeha za nogu i nestane ispod kamena poput guštera. Potjeh uzima najljuću travu i s njom previja nogu kako bi što prije zacijelila. Bijes prođe ispod kamena, odšulja se kroz travu i odskače prema šumi, a iz šume dalje u rakitu. Čim mu gleda bjesomara, ispriča mu što se dogodilo, na što se bjesomar jako naljuti. Bjesomar se najviše bojao Potjeha jer je znao da bi se on mogao sjetiti istine. Ako se sjeti, neće se tako lako riješiti starog Vijesta. Bjesomar hvata bijesa za roščić i naređuje mu da smisli rješenje. Bijes se jako uplaši pa 3 dana sjedi zatvoren u rakiti i smišlja što napraviti. I dok on smišlja, ona 2 bijesa su se već primila posla. U Marunovoj torbi i Ljutišinoj košulji.
košulji. Ljutiša i Marun od tog su dana lutali gorama i dolinama, rijetko kada su dolazili prenoćiti u kolibu. Marunov bijes je nagovarao Maruna da traži med kojim će se obogatiti, dok je Ljutišin bijes naredio Ljutiši da traži grabove i javore od kojih će izraditi oružje. A njih dvojica su slušali svoje bijesove i lutali u potrazi da ih zadovolje. Potjeh s druge strane još 3 dana provodi uz djeda, pokušavajući se sjetiti istine. 3. dan odlazi u goru i tamo će ostati sve dok se ne dosjeti istine. Starac jako voli Potjeha, ali nije zadovoljan time što ide. Iako je jako tužan što odlazi, Potjeh smatra da je to jedino pravedno što može učiniti. Vijest vidi da ništa ne može učiniti, pa se izljubi s unukom i pusti ga da ode. U isto vrijeme onaj 3. bijes izlazi iz rakite i čeka pravi trenutak da zaskoči Potjeha. Staje na put Potjehu, a ovaj uzme kamen i baca ga bijesu točno među rogove. I taman kad pomisli da je mrtav i da ga se riješio, bijestu izrastu još 2 roga. I dalje je živ. Zaključi da ga se neće tako lako riješiti i krene dalje, a bijes nastavi za njim. Bijes ga cijelo vrijeme prati, pa sjeda pod grm i počne dosađivati Potjehu. Baca mu pod noge guštere, čičke na košulje i tjera mu skakavce u rukav. Potjeh je ljut i pita se je li učinio ispravno. Na kraju zaključi da je najpravednije da ostane ovdje gdje je. I žive tako njih dvojica neko vrijeme, ali Potjeh se nikako ne može dosjetiti istine. Zna da je razlog tome zločesti bijes i da ga se što prije mora riješiti. I evo nas na pola puta, vrijeme je za vodu. Dok ja pijem vodu, vi nabacite jedan like i subscribe, jer ako vam ja neću prepričavati lektire, tko će? Pauza gotova, ajmo dalje. Jednog jutra vidi da se bijes igra. Bijesu se igra toliko sviđa da poziva i druge bijesove da mu se pridruže. Potjeh ih promatra i čak su mu simpatični, ali onda opet zaključuje da ih se mora riješiti jer je ovdje došao saznati istinu. Skužio je da bijesove na putu prema Zdencu zaustavi samo kamen s mahovinom i da nema kamena, bijesovi bi završili u Zdencu. I odvali on kamen, a bijesovi svi redom završe u Zdencu. Tada vrati taj isti kamen i njime zatvori Zdenac. Sretan je što će se sada napokon sjetiti istine. Ali ljutiti bijesovi počnu titrati i skakati, a njihovi plamečci počnu kroz pukotine izlaziti iz Zdenca. Tada Potjeha okruži sumpor i čađa koje puštaju bijesni bijesovi i on zaključi da u ovakvim uvjetima ne može razmišljati, pa ih pusti iz Zdenca. Samo što je otvorio Zdenac, svi skoče i bježe u šumu, a ostane samo onaj jedan koji je uvijek bio uz Potjeha. Ipak od tog dana se i on malo smiruje, pa se njih dvojica uče živjeti zajedno. Prođe godinu dana, a bijes gubi strpljenje. Pita Potjeha do kada će razmišljati jer postoji mogućnost da mu je djed već mrtav. Tada Potjeha zaboli srce i cijelu noć razmišlja što je s djedom. Djed za to vrijeme živi s Ljutišom i Marunom, koji uopće više nije briga za njega. Dane provode slušajući svoje bijesove. Marun svakog dana donosi med iz šume, a Ljutiša lovi i skuplja plijen i blago. Djed shvaća da smeta svojim unucima i da će ga se uskoro riješiti. One noći kada Potjeh razmišlja o djedu, Marun i Ljutiša ga se stvarno odlučuju riješiti. Marun predlaže Ljutiši da smakne djeda, a na mjestu njegove kolibe mogu napraviti pčelinjak. Ali Ljutišino srce ipak nije tako zločesto, pa se dogovaraju da će zatvoriti starca u staru kolibu i zapaliti je. Jer to je kao bolje. Zatvaraju djeda u kolibu, podmeću vatru i odlaze u goru da ne slušaju djedovo zapomaganje. Dogovore se da će obići cijelu planinu i vratiti se ranom zorom kada sve bude gotovo. Vatra polako počinje zahvaćati kolibu, a kako je bila od tvrde orahovine, trebalo je duže da se primi. Kada konačno zahvati krov, djed se probudi. Shvaća što se dogodilo, pa odlučuje sjesti i čekati smrt. Za ničim ne žali, osim za time što u posljednjim trenucima neće vidjeti Potjeha. Sljedećeg jutra, nakon neprospavane noći, Potjeh odlazi do Zdenca da se rashladi. Kada se približi Zdencu, obasja ga svjetlost i ugleda Svarošića. Bio je sretan što ga vidi jer zna da će sada konačno saznati istinu. Kada ga upita koja je njegova zaboravljena mudrost, Svarošić mu kaže da mu je rekao da ostane uz svog djeda, dok mu ne vrati ljubav i da ga ne ostavlja, dok on njega ne ostavi. Isto tako kaže da je mislio da je on najmudriji, da će poslušati svoje srce i neće napustiti djeda. I tada nestane. Bijesu se svidjelo to što je vidio. Svarožić je ponizio Potjeha. Ali Potjeh se osvijesti i zaključi da mora brzo otići natrag do djeda. Ali prije toga odlazi do Zdenca umiti se. Previše se nagne, upadne u Zdenac i utopi se. Bijes se primakne Zdencu da se uvjeri da je Potjeh mrtav i zacvili od radosti. Upre u kamen i zaklopi Zdenac. A zatim prebaci još i Potjehov kožuh. Ali zatim njegovo veselje splasne i bijes se rastuži. Navikao je živjeti uz Potjeha i nije zadovoljan idejom da se vrati u rakitu među ostalih 500 bijesova. Počne zavijati i čupati dlake s kožuha kad naiđu Ljutiša i Marun. U međuvremenu su obišli čitavu planinu kada čuju viku i ugledaju Potjehov kožuh, pojure da vide li Potjeh u nevolji. Ali nisu previše žalosni jer dok god sa sobom nose bijesove ne mogu za nikim žaliti. Ali kada njihovi bijesovi čuju za pomaganje bijesa, uznemiruju se i provjere iz torbe i iz košulje. Bili su jako složni i vjerni, pa požure pomoći svom prijatelju u nevolji. Prime kožuh sa svake strane i odvuku bijesa u rakitu k bijesomaru. Tada
prvi put Ljutiša i Marun ostaju bez svojih bijesova. Odmah shvate kakav su grijeh počinili, pa pojure do krčevine spasiti djeda. Krov kolibe već potpuno izgorio i iz nje šiklja plamen. Obiju klin i iznesu starca kojem je plamen već zahvatio noge. Kada djed otvori oči, odmah pita za Potjeha, a unuci mu kažu da se Potjeh utopio u Zdencu. Ispričavaju se za sve što su mu učinili i kažu mu da će od sada biti njegovi robovi. Ali djed želi samo jedno, vidjeti mjesto na kojem je Potjeh poginuo. Unuci ga poslušaju i krenu zajedno putem kojim još nisu išli. Djed im kaže da pođu dalje, a kada su stigli do jedne strmine, preko koje put vodi do grebena, unuci zaključe da je to pretežak put za njihovog slabog djeda, ali nastave dalje. Ubrzo ugledaju Svarožićev dvor, iz kojeg blista sjaj, kojeg ne pušta nikog tko ima grijeha. Na stepenicama koje vode do dvora, djed ugleda uplakanog Potjeha, čije je lice pokriveno rukama. Starca obuzme velika tuga, oprosti se s Ljutišom i Marunom i stepenicama uputi prema Potjehu. Zagrli ga i povede stepenicama do dvora. Vrata se otvore i dočekaju ih gosti i plemeniti uzvanici. Marun i Ljutiš u velikom strahu odlučuju poći nazad do krčevine. Čestito i pravedno su živjeli na krčevini do kraja života. Odgojili su sinove i unuke i generacijama prenosili važnost svetog ognja. Svaki dan na njega je trebalo baciti cjepanicu kako se ne bi ugasio. A kada su bijesom Maruna 3 bijesa donijela Potjehov kožuh, on je shvatio da su mu pobjegla sva trojica, Ljutiša, Marun i Potjeh. Bio je toliko bijesan da je trojici bijesova dao podrezati rogove. Zaključak. Ivana Brlić-Mažuranić nam ovom bajkom želi pokazati kako se sukobljuju dobro i zlo. I dok je Svarožić bio simbol dobra, bijesomar je označavao zlo. Ideja dijela je da što god da radimo, trebamo se voditi srcem, jer srce uvijek zna bolje nego razum. Čisto da znate, obradit ću sve bajke iz ove zbirke, pa ih potražite ovdje na kanalu ili pogledajte linkove dolje u komentarima. Obavezno lajkajte i podijelite video s frendovima, sigurno im treba pomoć. Do sljedećeg čitanja, pozdrav od Kralja Lektira.